Cijenjeni posjetitelji, lijep pozdrav, zahvaljujem na vašem dolasku na jedan od programa trećih dana industrijske baštine grada Siska. Ovo je predavanje zapravo posvećeno i željezničkom kolodvoru Sisak i hrvatskoj željezničkoj baštini. Ja se moram na početku ispričati zbog jedne stvari. Naime, na predavanje su trebale doći dvije osobe, dakle, gospođa Neda Staklarević, kustosica Tehničkog muzeja iz Zagreba, i gospođa Tamara Štefanac iz Hrvatskog željezničkog muzeja iz Zagreba. Tamara je ovdje, gospođa Staklarević nije, ona je zapravo i obrađivala željeznički kolodvor u Sisku, nažalost zbog zdravstvenih razloga i je morala otkazati svoj dolazak, tako da ću ja u uvodnoj riječi reći nešto više o željezničkom kolodvoru Sisak, dok će kolega Štefanac ispričati nešto o toj hrvatskoj željezničkoj baštini, čiji je zapravo naš kolodvor dakle, jedan od bitnih segmenata. U našem razgovoru smo pokušali nekako iznivelirati situaciju da ipak dođe do predavanja, da se ipak kaže nešto o toj hrvatskoj željezničkoj baštini koja je za Hrvatsku od nekakve bitne važnosti. Iako danas možda tako ne izgleda kao da je željeznička infrastruktura zapuštena, nedovoljno održavana, pogotovo ta baština željeznička, ali ona je itekako bitna i samo je zapravo potreban drukčiji pristup prema toj baštini da se ona počne kvalitetnije i bolje iskorištavati. Mi u Sisku trudimo se ovu cijelu priču oko željeznica uklopiti u našu priču o industrijskoj baštini. Mi imamo i željeznički kolodvor Sisak, imamo željeznički kolodvor Caprak, imamo željeznički most, dakle imamo tu nekakvu infrastrukturu koja je nama dosta bitna i dio je nekakvog našeg lokalnog identiteta. Željeznički kolodvor u Sisku je zapravo zajedno sa zapadnim zagrebačkim kolodvorom zapravo spada među najstarije željezničke kolodvore u Hrvatskoj. Znači, on je otvoren za promet 1862. godine i to na onoj poznatoj relaciji željezničkoj Sisak, Zagreb, Zidani most, znači u Mariboru. Tim pravcem zapravo Sisak je nastavio daljnji razvoj u drugoj polovici 19. stoljeća, ali s druge strane je prekinuta ona poznata trgovačka veza koja je išla rijekom Savom i Kupom do Karlovca i onda Luizijanom, Karolinom i ostalim cestama prema Jadranskom moru. Zbog te željeznice s kojom smo mi profitirali, izgubili su grad Karlovac, grad Senj, Rijeka, Bakar, Kraljevica, zapravo ovi naši hrvatski primorski gradovi, dok je recimo profitirao Trst, budući da je ta odvojak te željeznice išao prema tom talijanskom, odnosno tada austrougarskom ili habsburškom gradu. Naš željeznički kolodvor je zapravo, ono što sam rekao, dio našega identiteta. Mi koji smo studirali u Zagrebu, svakodnevno smo prolazili kroz njega. Ljudi koji rade u Zagrebu, koji stalno putuju, jednostavno prolaze kroz taj kolodvor. S vlakom smo se već srodili, što bi se reklo. Vlakovi su bili svakakve kvalitete. Evo sada nam voze ovi moderni vlakovi koji imaju klima uređaje, Wi-Fi u sebi i tako dalje. Nekada ti kad sam ja studirao, to su bili obično oni takozvani kaubojci ili Mađarci, neudobni vlakovi, ali ipak su ispunjavali svoju funkciju. Željeznički kolodvor u Sisku, rekao sam da je identičan praktički sa zapadnim zagrebačkim, no sisački kolodvor je s vremenom se nadogradio, dakle povisio i to pretpostavljamo kako se vidi prema starim razglednicama negdje 30. godina, a nakon Drugog svjetskog rata je još malo nadograđen i zapravo ima današnji izgled. Originalno željeznički kolodvor je imao nastrešnicu iznad perona. Svi znate onu poznatu staru razglednicu koja je uvećana i stoji na našem sisačkom kolodvoru. Nažalost, ona je 1918. godine razmontirana i odnesena u Beograd. No, ni tamo nije doživjela baš nekakvu dobru sudbinu. Naime, 1941. godine prigodom bombardiranja Beograda, njemačkog bombardiranja Beograda, pogođen je i taj kolodvor i cijela ta nastrešnica je zapravo uništena. Lošu sudbinu je doživio i naš željeznički kolodvor, naime 1945. godine, prilikom povlačenja Njemaca, kompletna željeznička infrastruktura grada Siska je uništena. Dakle, uništen je kolodvor Caprak,
srušen je željeznički most, pragovi su od Siska do Zagreba kompletno odvaljeni, dakle zadnji vagon njemački koji odlazi iz Siska imao je ralo koji je podizao željezničke pragove i zapravo je, slobodno se može reći, razvalio kompletnu prugu do Zagreba. Isto tako je zapaljen i sisački željeznički kolodvor. Tako da je ta naša, taj naš kolodvor ima ovako dosta nesretnu sudbinu. U današnje vrijeme vidite i sami, željeznički kolodvor je zapravo u fazi renoviranja, obnove. U željeznički kolodvor je sada vezana i arheologija, što po meni nije loše, jer zapravo željeznički kolodvor dobiva još jedan element koji je također sastavni dio priče o našem gradu, znači to je ta arheološka baština, znači ostaci rimske Siscije. Nažalost, svi smo svjesni da to malo predugo traje, ali nije sve zbog arheologa, konzervatora, ima tu i nekih drugih razloga, da sada ne govorimo, i javnih nabava i svega i svačega, jel? I zapravo ti su radovi dužili, pa izgleda da zapravo njima nema kraja, ali polagano se oni, polagano će se oni privoditi kraj i očekuje se da će se kroz 2 godine kompletan zapravo kolobor obnoviti, modernizirati i da će zapravo postati bitno odredište na tom na prostoru Hrvatske. Koliko sam čuo, dakle, informaciju da je željeznički kolodvor u Sisku jedan od najprometnijih željezničkih kolodvora u Hrvatskoj. I to zbog toga što ljudi svakodnevno odlaze na posao u Zagreb, studiraju, školuju se i putuju nazad. Isto tako, upravo zbog te količine putnika, Sisački kolodvor se izborio da praktički svaki sat vremena ima liniju prema Zagrebu, dakle iz Zagreba prema Sisku i Siska prema Zagrebu. Tako da imamo mi pozitivnih priča, bez obzira što se sada na kolodvoru ide na onom pomoćnom peronu koji baš ne izgleda nešto sjajno, ali ja se nadam da će otprilike kroz neke 2 godine kada se kolodvor obnovi biti sam jedna velika atrakcija za naš grad. Da ga se zapravo može zajedno sa arheološkom baštinom iskoristiti u te nekakve i turističke svrhe i u promociji grada Siska. I bitno je, posebno je bitno naglasiti da kada ljudi dolaze, dakle stranci, kada prvi put dođu na kolodvor, možete zamisliti kada vide sređen, uredan kolodvor, moderniziran, sa dodacima te arheološke baštine, znači stvara se jedna sasvim druga slika o gradu nego što je danas kada dođu na onaj pomoćni peron i zapravo izgleda kao da su došli na nekakav trećerazredno selo koje nema ni za kvalitetan kolodvor. Svjesni smo, postoje razni objektivni razlozi zašto je to tako. Tako da kažem, naš kolodvor je u sklopu te nekakve zamišljene rute industrijske baštine grada Siska, koja se proteže po cijelome gradu. I ja obično kada vodim nekakve grupe, malo veće, koje dolaze s autobusima, koji su zainteresirani prvo pogledati grad, pa onda ići u muzej, u stari grad, ja ih prvo dovedem na kolodvor, željeznički, zato što je to idealno mjesto, kao prvo autobusi se mogu iskrcati, ima onaj kružni tok. Od kolodvora možemo početi priču o bilo čemu, ispred nas je druga ulica ili nekadašnji rimski kardo, možemo početi sa rimskom pričom, možemo krenuti sa industrijskom pričom, pričom industrijskoj baštini i zapravo je to jedan idealan prostor za početak nekakve turističke ture samog grada. A tek kad se kolodvor obnovi, to će biti još kvalitetnije i bolje. Ja sada ne bih zapravo duljio što se tiče nekakvog mog teksta, s obzirom da je stvarno mi je žao što gospođa Staklarević nije uspjela doći, nažalost, stvarno nije bilo moguće, tako da, svejedno ćemo čuti priču o toj hrvatskoj željezničkoj baštini koja je po meni bitna. Da stavimo Sisak u taj cijeli kontekst te baštine, dakle, koja se proteže po cijeloj Hrvatskoj. Mi smo sa željeznicama povezani praktički sa, neću reći, sa cijelim svijetom, ali dakle sa cijelim Europom, Azijom i tako dalje. Tako da mi se to čini jako, jako bitno i stvarno sam želio kroz i prije, ali evo sad se ukazala prilika da dovedem jednog predavača koji se razumije zapravo tu cijelu problematiku hrvatske željezničke baštine. Ja bih htio samo napomenuti da su gospođa Staklarević i Štefanac zajednički napravili jednu monografiju Željeznički kolodvori u Hrvatskoj. Mislim, stvarno zaista, kako bi se rekao, kapitalno djelo.
do sada ovakvih knjiga nije postojala monografija, postojale su nekakve pojedinačne priče. Ove godine je tako bila promocija u Tehničkom muzeju u Zagrebu i dobar dio knjige je zapravo posvećen tom našem sisačkom kolodvoru. Pa ja bih preporučio, mislim, knjigu možete posuditi kod nas ovdje u našem muzeju ili kupiti u Tehničkom muzeju u Zagrebu, ali preporučio bih da one koje to zanima, da je uzmu i pročitaju, zaista je informativna, obrađuje sve, znači, kolodvore od Slavonije pa sve praktički do južne Dalmacije, dokle pruga zapravo ide. Evo, da ja sada ne duljim, ja bih pozvao gospođu Tamaru Štefanac iz Hrvatskog željezničkog muzeja iz Zagreba da nam ispriča priču o toj našoj hrvatskoj željezničkoj baštini. Evo, zahvaljujem. Tamara, izvoli. Dobro večer svima. Je li ovo preglasno, pretiho? Najviše, nikako mi se ne sviđa kad se ovako približim, pa se čini da ljudima pričam ravno uho. Ja sam Tamara Štefanac, Hrvatski željeznički muzej iz Zagreba. Ovo što smo sad gledali, a sad ću prekinuti, je bilo iz naše prošlogodišnje izložbe. Radili smo jednu virtualnu izložbu o ličkoj pruzi. I namjerno sam ta videa htjela danas pokazati baš zbog te trase. Evo, recimo, to bih htjela da imamo na umu. I on je prvi video što se tiče obnove parne lokomotive. Budući da ih ovdje u Sisku imamo, lično dosta. Hvala vam puno. Večeras bi, dakle, ukratko o sadržaju izlaganja o industrijskoj i željezničkoj baštini općenito, čisto da stavimo neku željezničku baštinu u kontekst. Kratko o nepokretnoj željezničkoj baštini u Hrvatskoj, iako to nije u našem području djelovanja, mislim u području djelovanja željezničkog muzeja, srećom, jer smo podkapacitirani, to dobro odrađuju konzervatori. Zatim o pokretnoj željezničkoj baštini o kojoj čini naš fundus, o lokomotivama koje su izložene diljem Hrvatske na kolodvorima i zatim o situaciji koju imamo ovdje u Sisku. Evo jedan citat, da nam isto ostane nekako negdje u umu dok se probijamo kroz ovaj sadržaj, da je željeznica društveno-tehnički sistem. Znači, osim svih tehničkih aspekata koje su pratili razvoj željeznice, naravno, kroz stoljeće i pol, tu je, mislim, jako važna ova društvena komponenta i način na koji je željeznica gradila zajednicu, od lokalne zajednice pa do nacionalne. Međunarodni značaj željeznice i željezničke baštine je dakako prepoznat, izdvojeni su određeni kriteriji, evo, kao što se vidi na platnu, i Kohl se ih je zapravo abstrahirao iz UNESCO-ovih kriterija svjetske baštine. Ovo je iz 2001. godine jedan vrlo dobar prikaz koliko je zapravo industrijska baština malo zastupljena na svjetskoj listi, na listi svjetske baštine, i da je najviše toga u Europi. E sada, što se tiče željezničke baštine, Semenih željeznica, ste upisani na listu 98. Indijska planinska željeznica, odnosno tri pruge 99. i 2008. zadnji put kad se mijenjalo, Retinska pruga gore u Italiji, što spaja Švicarsku i Italiju. Naravno, nominacije su išle od vlada i država, da bi ih uopće UNESCO mogao razmatrati kao tako. Ovdje što je meni zapravo jako zanimljivo je, na listi su upisane željeznice kao sustav, znači ne kao pojedinačni objekti, ne kao pojedinačna vozila ili ne, nego cijele trase koje su sačinjene od donjeg stroja, gornjeg stroja, prateći građevine, infrastrukture, pa čak i vozila. Oni gledaju, znači, cijeli sustav željeznice, a posebno na ovom Semmeringu je u nominaciji istaknuta ta važnost za društvenu zajednicu, što je bila nekada, a što čini i danas, znači kroz sve ove različite ture na kojima voze naravno i muzejski vlakovi, s tim da u Indiji su zapravo to i redovni putnički vlakovi na toj pruzi. Ovdje su nam i dva važna, recimo, neka međunarodna dokumenta s kojima se mogli poslužiti. Dobro poznata povelja o industrijske baštini i kaže da je prometni sustav i prateća infrastruktura
koji imaju očuvana povijesna obilježja, također industrijska baština i tu se naravno smatra i željeznička baština, željeznička infrastruktura i sve njeno prateće kao industrijska baština. Ovo stalno naglašavam zato što ćemo vidjeti da primjeri kod nas su možda malo drugačije tretirani. Imamo i pojam Heritage Railways, evo ja se još uvijek dvoumim kako povijesne željeznice, baštinske željeznice, možda malo jezično, možda će neki lingvist predložiti dobar prijevod. U povelji u Rigi što je bila potpisana, European Federation of Museum and Tourist Railways, to je zapravo jedna transnacionalna međunarodna udruga željezničkih muzeja i tih turističkih željeznica. Znači oni djeluju kao udruga, ali povezuju čitavu Europu. I njihov sustav djelovanja i razmišljanja uključuje povijesne željeznice, muzejske željeznice, tramvaje, aktivne željezničke pruge i turističke željeznice. I oni su razvili jedan sustav vrednovanja kada bi se neka željeznica mogla proglasiti povijesnom željeznicom i na koji način se treba prema tom zapravo odnositi kada se ide u neku revitalizaciju ili čuvanje kao tako od početka. I kaže da je konzervacija industrijske baštine, željezničke, ovisi prvenstveno o očuvanju funkcionalnog integriteta. Mislim, što je strašno važno za željeznicu, željeznica nije zgrada, nije kolodvor, nije prijemni objekt, nego je sustav, cijela trasa. A intervencije na industrijsko područje moraju ciljati na to da očuvaju taj funkcionalni integritet koliko god je moguće. Vrijednost i autentičnost industrijskog područja može biti strašno umanjeno ako su tehničke komponente uklonjene. I također kažu, prezervacija, odnosno konzervacija in situ treba uvijek biti prioritet. Rušenje ili relokacija građevine ili strukture prihvatljivi su samo kada je to isključivo nužno potrebno zbog ekonomskih ili društvenih potreba i to je recimo nešto što bi se moglo kod nas nažalost drugačije malo interpretirati. Povelja u Rigi kaže da treba sve aspekte tehničke opreme i očuvati, znači ne na način da se spriječi modernizacija, nego da modernizacija uključi komponentu povijesnog, recimo to je na Retinskoj željeznici napravljeno, kad su išli modernizirati prugu i dalje su ostavljali stare uređaje pokraj i oni možda nisu više funkcionalni kakvi su bili, bilo je nužno zbog prometa da se nešto osuvremeni, ali i dalje prikazuju način na koji je nekad sustav funkcionirao i mislim da je to jako važno kod željeznice. Onda imamo situaciju kod nas, što se tiče nepokretnih kulturnih dobara, znači samo sam izdvojila one kriterije koje bi se mogle odnositi na željeznički sustav. Kaže da je to građevina, krajolik. Sad krajolik, recimo, da li je trasa krajolik, da li bi se trasa smatrala krajolikom ili kulturnom povijesnom cjelinom, to možemo interpretirati na ovakav onakav način, ali o tom zapravo jako puno toga ovisi kasnije. Tehnički objekt sa uređajima, područje, mjesto, spomenik. Spomenik, je li parna lokomotiva na kolodvoru spomenik? Ili jednostavno stroj postavljen u prostor? Ovdje sam stavila na karti sam označila, znači samo područje u Hrvatskoj gdje su željezničke objekti tretirani kao pojedinačno kulturno dobro. Meni je jasno da u većini gradova od Siska broj 1 pa idemo do Rijeke, Pule, Varaždina, da su prijavne kolodvorske zgrade smatrane kao dio kulturno-povijesne cjeline grada i naravno da se onda kad se ide obnavljati kolodvorska prijavna zgrada to uzima u obzir. Ali ono što ja smatram problematičnim je željeznica nije prijavna zgrada. Što je sa svim uređajima unutra, što je sa signalnim postrojenjima, što je sa samom trasom, što je sa svim onim tehničkim uređajima koje zapravo čine željeznički sustav. Naravno, opet naglašavam da to ne ide na ovo što modernizacije toga ne bi smjelo ni biti, ali te dvije komponente ne moraju biti nužno sukobljene, one se mogu međusobno uvažavati kada bi ih se shvaćalo tako, znači da mogu biti kompatibilne. Imamo primjer, recimo to sam vidjela, evo samo da
kaže za Koprivnicu, evo gore imamo na sjeveru, ovo je iz registra kulturnih dobara, kaže zgrada željezničkog kolodvora u Koprivnici, sagrađena 1913. godine, na izvorno oblikovanje zgrade utjecala je secesija, čiji dekorativni elementi primijenjeni su na tip željezničkih stanica 19. stoljeća, no izgubljeni su tijekom adaptacija tijekom vremena. Riječ je o jednokatnici s mansardnom, tlocrtno izduljenog pravokutnika duljom osi orijentiranom u pravcu sjever-jug, s priključena dva viša paviljonska krila, čime je postignuta simetrična organizacija središnjeg objekta. Izvorna prizemnica je adaptacijom pretvorena u jednokatnicu. Naravno da su stilski elementi povijesne građevine važni, ali u slučaju željeznice oni nisu presudni, nisu jedni presudni, što je sa funkcionalnošću kolodvora, što je sa uređajima unutra, što je sa drugom pratećom infrastrukturom. Na isti način su tretirane kolodvorske zgrade u Splitu i Belišće gore ima što ima i ostatak slavonsko-podravske željeznice. Rijetki su primjeri gdje se uvažava cjelovitost sustava. Ja recimo mislim da bi to jedna bila možda potreba da se više uvaži željeznica, a manje arhitektura, mislim, ona je naravno da je važna, mislim, nikako ne sporim to, ali gdje je željeznica u cijeloj arhitektonskoj plastici. Zagreb je zanimljiv, to ćemo se još vratiti kasnije, znači evo gore u ljevom kutu je Koprivnica, pa Split, Zagreb glavni kolodvor, kao isto kao pojedinačno kulturno dobro, naravno da je sama arhitektura strašno važna, ali čak ni dijelovi te arhitekture iznutra se ne spominju pojedinačno. Što je sa freskama koje su još uvijek ispod žbuke u restoranu? Čak ni oni dijelovi koji bi se možda umjetnički mogli smatrati važnima nisu do kraja definirani. Možda to ne bi bio problem da kad se ne radi neka konzervacija, da recimo u cilju smanjenja troškova, naravno da je lakše napraviti nešto što će manje koštati, a svaka konzervacija će nužno i više koštati, to je činjenica. Ali sa druge strane, one zgrade, oni kolodvorski objekti koji se koristi i koji su dalje u aktivnom prometu su bolje održavani u odnosu na one, recimo, zapuštene željezničke objekte koji možda jesu izvorno i oni jednostavno propadaju. Ovdje ih njihova uporaba natjera da se brinu o njima, što je jedan veliki plus. To ćemo vidjeti kasnije na pokretnoj baštini, da se upotrebljava. Naravno, da bi bila u boljem stanju nego da stoji sa strane. Karlovac je bolji slučaj. 2013. ja mislim, nešto. On je dugo bio pod preventivnom zaštitom, onda je kompletno 2013. prošla cijela zaštita, ali na taj način da su valorizirana i druga postrojenja. Znači, ložionica, recimo, u donjem. Ovo je ispod je nacrt. Proširenje Karlovačkog kolodvora. Karlovački kolodvor je bio jedna mala, kad je sagrađena pruga 1865. Zagreb-Karlovac, to je bila jedna mala prijemna zgrada. Dugo godina su htjeli Karlovčani novu, pa hoće, neće, dok nije ova nešto u potrulju i zgorila i onda su počeli graditi ovu veliku, znači, koja se vidi na ovoj fotografiji dole. Ali su i proširili cijeli kolodvor i dodali, sa desne strane se vidi okretnica i ložiona i sva druga postrojenja koja su bila potrebna, jer je promet bio znatno povećan riječkom prugom, kasnije prugom prema Sisku, isto promet se znatno povećao. E sad, ta sva postrojenja su posebno popisana, ložiona, okretnica, strojevi, pumpa koja je pumpala vodu iz pumpa je iz 1904. Ja mislim, koja je pumpala vodu iz kupe u vodotoran, pa kompletno svi objekti su pojedinačno valorizirani i strojevi unutra, koji su vrijedni, naravno imaju oni koji su kasniji dodatak, ne može se štititi nešto što se procijeni da nema neku tehničku vrijednost, prvenstveno tehničku vrijednost, znači na koji način je tehnika utjecala na željeznicu u razvoju i na koji način željeznica je pospješila razvoj tehnike, što je bio kraj 19. stoljeća znatno. Znači, željeznica je uzrokovala tehnički napredak. To je činjenica. Dakle, Karlovačko postrojenje više nije samo prijemna zgrada, nego je cijeli kolodvorski kompleks. Poseban primjer je rano u Gredelj. S Gredeljom se svašta izdogađalo u zadnjih godina. Gredelj je sagrađen
Znači, prvi kolodvor, rekao je kolega, u Zagrebački je bio, kad je došla pruga, Zidani most, Zagreb-Sisak, bio zapadni kolodvor. Onda kad su se ponovo iz Zagreba je povučena, odnosno iz Budimpešte spuštena pruga, Žakanjska pruga preko Koprivnice, pa je opet bio nešto veći promet. I Mađarske državne željeznice su godinama pokušavale sagraditi svoj kolodvor i uspjeli su na način da je grad Zagreb je poklonio je zemljište, izražen je kolodvor, onda je trebalo izraditi i postrojenje koje će održavati ta vozila. U zapadnom kolodvoru su bile austrijske lokomotive, dolazile su i mađarske, naravno su prvenstveno bile austrijske, a izgradnjom strojarnice omogućilo se, znači, da se ta vozila održavaju na mjestu gdje se i koriste. To je bila najveća strojarnica nakon Budimpeštanske. Tada je otkupljeno, zapravo poklonjeno zemljište od 150 tisuća kvadrata i još 143 za kolodvor. I izgrađen je Gredelj. Vidimo na prvom nacrtu ovaj izgled, izvorni izgled hala. Bila je hala, odnosno radionica za popravak lokomotiva, radionica za popravak kola, odnosno vagona. A onda im je bilo skupo sav materijal dovoziti iz Budimpešte, onda su napravili kovačnicu, pa su napravili sve drugo, znači da su mogli sami početi izrađivati samo materijale i alat koji im je bio potreban za održavanje vozila i kompleks je naravno znatno proširio. Ova donja slika je iz 1930. godina. Ovaj pogled sa lijeve gornje strane, pogled iz smjera sjevera. Desna fotografija gore označuje, znači, dok je još Gredelj radio, negdje 2008. mislim da je to snimila. Sada dole imamo izvadak iz rješenja o zaštiti. U neko vrijeme su bile, znači, bio je prvo zaštićen kao kulturno-povijesna cjelina, ali su bile hale pobrojane pojedinačno. I onda se dogodilo to da se Gredelj prodao. Znači, prvo je 1894. grad Zagreb poklonio zemljište željeznici, a onda je 2006. otkupio natrag zemljište, cijelo tog Gredelja, i Gredelj se počeo seliti. Sa donje desne strane vidimo jedan stroj, jedan parni čekić, koji je isto važno za zapamtim, kasnije ću reći što se dogodilo. Sa gornje lijeve strane imali smo izložbu na jedan dan, toliko nam je bilo dozvoljeno, kad smo naše panel lokomotive postavili u Gredelj, čisto da se stekne dojam kako je to bilo, kako je to izgledalo. I 2006. je to prodano i Gredelj se počeo seliti, cijela proizvodnja tvornička, na Vukomerec. Oni su tamo sebi izgradili hale još od 1967. modernizirane hale, odlične. Oni su se polako selili i onda je došao drugi mjesec 2011. kada su kompletno otišli. Jedna tvrtka je preuzela poslove čišćenja i onda je to izgledalo ovako. Evo, ja sam baš dok je bilo to čišćenje, mi smo tamo hodali i snimali, znači čistilo se da su se ne samo otpad micao, nego su se micale, tračnice su se vadile i sve ovi drugi, pa čak i elementi konstrukcije, znači unutra zidovi jesu od opeka, ali unutra je kompletna izvorna konstrukcija. Do tada, znači do tog drugog mjeseca 2011. unutra je bila struja i voda i sve je funkcioniralo. Sada je kompletno to cijelo područje u mraku. Jel? Paralelno sa čišćenjem dolazili su i sakupljači sekundarne sirovine i onda su jednostavno skidali sve što se moglo skinuti. Električne energije u tim velikim halama više unutra nema. Dogodilo se još i to, da se vratimo na one strojeve, da smo zvali konzervatore iz Zagreba i oni su popisali 13 strojeva koji su, ja se sad nadam da će ostati štićeni in situ tamo, ali oni su toliko veliki da ne znam kako će ih se, otkud smoći financijska sredstva da ih se i relocira, a naravno da ne bi trebalo. Ali Gredelj je jako upitan, znači što će se sad sa njime događati, on je u vlasništvu grada Zagreba. To je ogromno područje, ono koje Branimirova, Strojarska, Vukovarska, Trnjanska cesta. I to je primjer kako baština propada kada se uopće ne koristi. Dok je unutra bila proizvodnja vozila, dok se sve radilo, sve je funkcioniralo. Oni su održavali sve. Ne? Možda nisu održavali na način na koji bi neko iz baštinskih struktura htio, ali bilo je u funkciji, nije ništa bilo polomljeno, tračnice su funkcionirale.
sve metalne konstrukcije su bile redovno održavanje, nije bilo pucanja, mislim da im je puklo, srušilo bi im se, dakle, to je funkcioniralo. Kada se iselilo, stvar je gotova. Mi smo smješteni, muzej je smješten 100 metara od toga, tako da imamo, imali smo vrlo dobro zapravo i suradnju sa Gredeljem. Da nastavimo dalje. Što štititi cjelinu, sustav, kako? Evo ovdje imamo primjer sa gornje lijeve strane, to su Moravice. Moravice su bile veliko središte, znači recimo nakon Prvog svjetskog rata na Riječkoj pruzi Moravice su imali ogroman teretni promet, nakon Drugog svjetskog rata Vinkovci je recimo preuzeo taj sustav. Ovo u sredini između zgradica je mala izvorna postavnica, prve generacije, ja bih rekla prve generacije. Šta je postavnica? Zgrada u kojoj su smješteni signalni telekomunikacijski uređaj zajedno sa energetskim postrojenjima, te komandnom prostorijom s jednom ili više posebnih komandnih strojeva. Znači, iz njome se upravljalo i skretnicama, kasnije je, kad je promet bio moderniziran, naravno da je preuzimala i sve zahtjevnije sustave i danas postavnice takve ne vrše istu funkciju kao nekada, danas je centralno daljinsko upravljanje i jedan sasvim drugačiji sustav. Ali ovo su recimo primjeri neke baštine. U Velikoj Britaniji su se dosta bavili sa tim postavnicama, išli su intervjuirati od željezničara, od udruga koje se bave željezničkom baštom, tamo ih je znatan broj, do konzervatora, do muzejskih stručnjaka, zapravo šta, pitali su se šta mi tu štitimo. Ne? Na kraju su štitili samo zgradu, sami objekt, dok su im željezničari govorili, ali nama objekt nije toliko važan, nama su i važni oni uređaji koji su unutra. Ne? I onda je čovjek koji se bavio sa tim zaključio da položaj postavnice u većem sačuvanom postrojenju željeznice zapravo override je pretpostavljen na njenoj individualnoj funkciji kao neke zgrade. Sad, zašto sam to navela kao primjer? Zbog jedne nedavne situacije od prošle godine. Gore desno i dolje lijevo vidimo zagrebačku postavnicu, što je zapravo o čem se tu radi. 1938. godine Zagreb glavni kolodvor je postao jedan od malobrojnih željezničkih kolodvornih kompleksa sa mogućnošću središnjega upravljanja prometom. Tu je zgradu koju vidimo ugrađen elektromehanički signalno-sigurnosni sustav Siemensov sustav. U Njemačkoj je proizveden i tada je bio to najsuvremeniji sustav za središnje upravljanje prometom iz prve generacije električnih uređaja te namjene, znači ne više mehanički nego električni. I njegova ugradnja omogućila je da se dotadašnji mehanički svjetlosni signali i mehanički postavni uređaj zamijene električnim. Uređaj je kombinacija mehaničkih ovisnosnih voznih puteva koji su sadržani u postavnim uređajima smještenima u dvijema postavnicama, na jednoj strani kolodvora i na drugoj, te vanjskih električnih pogonskih uređaja na skretnicama, signalima i izoliranim odsjecima. Uređaj je pokrivao cijelo kolodvorsko područje, recimo to bi možda bilo važno, od rasputnice Trešnjevka i nadvožnjaka preko Savske ceste na zapadu sve do nadvožnjaka preko Držićeve ulice na istoku. Na tome području prometom vlakova i raženih sastava upravljalo se uz pomoć više od 100 svjetlosnih signala, a vozni putovi postavljali su se sa središnjeg mjesta uz pomoć elektroposlanih sprava ugrađenih na 85 skretnica. Poslovni uređaj ugrađeni su dvije novosagrađene poslanice, znači to je poslanica 1 i na zapadnom dijelu poslanica 2, na istočnom, pardon, i rad obaju dijelova poslovnog uređaja usklađen je i međuovisan. On je trebao trajati 25 godina, toliko mu je bilo, recimo, neka garancija, tako ću reći.
pa su planirali već 65. da će modernizirati kolodvor i napraviti novi, nije bilo novaca, nisu. Pa se isto planiralo 1989. kad je sagrađena nova zgrada poslovnice tamo u Branimirovoj ulici, ali ni tada se to nije realizirano. Sve do 2007. uz pomoć IPA europskih fondova HŽ Infrastruktura je dobila novac i uspjela je modernizirati, znači upravljanje sigurnom, sigurnosnim sustavima na kolodvoru. Ta zgrada, ove postavnice i uređaje unutra su nepotrebni više, njima to ne treba. E sad, objekt koji u sebi ima sve tehničke uređaje koji su na kat, koji su povezani sa kablovima, koji su podzemno povezani sa drugim kablovima, sa signalima, znači svi ti uređaji su na prostoru, ogromnom kolodvorskom prostoru od Trešnjevka do Držićeva. Postavnica nije inače uopće registrirana kao pojedinačno kulturno dobro, ali je u sustavu kulturno-povijesne cjeline i dio Zagrebačkog kolodvora. Što se dogodilo? Budući da željeznici ta oprema više nije trebala i da onim postavnica im zapravo i smeta, pogledajte na kojem je ovaj, ona putu, samo malo gdje smo. Ona je točno na izlazu, znači sve pruga mora, kolosijek mora skretati da bi išao u pravcu, Trešnjevke, odnosno prugu prema Sisak, ona je tamo na sredini. Ja sumnjam da će ona biti potrebna u daljem rješavanju i modernizaciju Zagrebačkog glavnog kolodvora koja je svakako planirana. Sad je tu veliko pitanje da li jedan takav objekt bi uopće trebalo zaštititi. Ako će toliko smetati prometu, srećom ja neću odgovarati na to pitanje jer zaista ne znam što bih rekla, ali ono što vidimo ovdje kao primjer je to da uređaj unutra su dio te zgrade, zgrada nije ništa bez uređaja. Što se dogodilo? Ti uređaji su povađeni i sad je gotovo. I sad je pitanje koje je sad smisao štićenja zgrade ako nema tehničkih komponenata koji su definirali zgradu. Srećom, dio uređaja, kad su već bili izvađeni, su pitali, dobro, hoćete vi dio u muzej? Hoćemo, ali to mi sad samo možemo reprezentirati neku cjelinu, to više nije izvornost kakva je bila. Srećom, nešto je ostalo, ali uvijek je žalosno kad se moraš reći srećom, nešto je ostalo, kada je već stvar gotova. Znači, pitanje, ja sad stavljam pitanje, valorizacija dijelova ili cjeline. A što je sa trasom? Što je sa trasom Ličke pruge? Ona je izvorna. Recimo, u registru kulturnih dobara upisana je Terezijana kao zaštićeno područje, znači cestovno, i upisana je Majstorska cesta preko Velebita, ona što ide. I to od strane Zadarskih konzervatora i od strane Gospićkih. Da li bi neka željeznička pruga kao trasa, da li bi se ona mogla smatrati, ako je cesta zaštićena, zašto ne bi bila i pruga? Ali opet je pitanje kako će to utjecati na promet. To su zapravo jako teška pitanja. Mislim da sad trenutno ne možemo ni reći pravi odgovor iz razloga zato što to nije valorizirano još uvijek. To nije dovoljno istraženo, govorimo o nepokretnoj, a nije ni pokretna. I teško je donijeti neki kvalitetan zaključak bez dobro razrađenih elaborata i bez od krajnjeg definiranja razmišljamo li o cjelini ili razmišljamo o dijelovima. Razmišljamo li o trasi ili razmišljamo o kolodvorskoj prijemnoj zgradi. I pitanje, ako se odluči da nešto treba, ne treba čuvati, da li je, što je bolje čuvati na mjestu, recimo kao Gredeljeve strojeve, pa čak i ako se napravi neka sasvim drugačija namjena tih hala, da li je pametnije ostavljati strojeve u tom prostoru koji više nije prostor njihove izvornosti, ne je kompletno preoblikovan, ili ih je kvalitetnije preseliti u bilo koji muzej, lokalni, nacionalni, zapravo ovisi o području na kojem jesu. To su jednostavno pitanja, ja ih na odgovore sad na njih nemamo, a ono što znam kad se kod nas u muzeju pojave takvi predmeti kad ih uspijemo skupiti, da je zapravo jako teško rekonstruirati njihov kontekst. Teško je pokazati kontekst željeznice i pruga. A prugu možete jedno, zašto smo radili virtualnu izložbu, na koji način ćete približiti prugu, prostor, osim preko fotografije i videa ili hodanjem kroz sami prostor, što nam nisu dozvolili, imali smo namjeru hodati prugom sa posjetiteljima, ali to iz sigurnosnih razloga baš nije bilo dozvoljeno.
Što se tiče pokretnih željezničkih kulturnih dobara u Hrvatskoj, to su ovi mali zeleni kvadratići. Ovdje su prikazane, znači, lokacije na kojima Hrvatski željeznički muzej ima svoje predmete, vozila i druge strojeve, ali su pokazani i mjesta na kojima su zaštićena pojedinačna kulturna dobra od strane konzervatorskih ureda. Meni je jasno da i svaki muzej, recimo svaki lokalni muzej ima neki element željezničke baštine, jer je željeznica dosta rasprostranjena bila u Hrvatskoj. Naravno da je svako sakupio ono lokalno, ali to nisam na ovom trenutku nisam prikazivala muzejske zbirke. Sam htjela zapravo da vidimo, zapravo sam se htjela požaliti ovim slajdom, jer većina od toga je naša, a mi smo locirani u Zagrebu, jako je teško brinuti se iz Zagreba o nečem što je u Pločama, Sisku, Osijeku, Vinkovcima, Rijeci ili Puli. Na to ćemo se još vratiti. Što se tiče pokretne željezničke baštine koja je izvan fundusa Hrvatskog željezničkog muzeja, recimo jako je dobro primjer Rijeka, gdje je konzervatorski odjel štitio i uređaje, znači centralni brokovi upravljanje skretnicama i signalima mehanički, neki su kasnije prerađeni u elektromehaničke, nešto nije u redu, preglasno, pretiho. Aha, bliže moram. Tako je dobro. Kao pokretna kulturna dobra i navodi se u rješenju da se štite in situ. I isti sustav se primjenjuje na ovu, što vidimo na lijevu sliku dole, elektrovučnu podstanicu u Matuljima. Osim toga, Riječki konzervatorski odjel je proglasio i lokomotive, električne lokomotive, ove koje vidimo dole na desnoj slici, to je inače slika Riječke okretnice, ložione i okretnice, isto kao zaštićena pokretna kulturna dobra, ali one su u vlasništvu HŽ Carga. Kolega je spomenuo, Hrvatske željeznice ne postoje kao firma, postoje HŽ Infrastruktura, HŽ Putnički prijevoz i HŽ Cargo, i HŽ Cargo ima ove lokomotive kao kulturnu baštinu. Ono što se tiče nas, na ovom gornjoj slici, to vidjeli ste, ono, Gredelj nam je u susjedstvu gore, a ova crvena površina i mjesto na kojem držimo vozila koja su smještena u Zagrebu. Ta površina koju koristimo je vlasništvo grada Zagreba i mi smo u najmu. Tamo je 25 vozila, sva ostala vozila, a imamo ih 106, su diljem Hrvatske. Osnovani smo kao muzej 1991. godine u sklopu Hrvatskog željezničkog poduzeća i dan danas djelujemo kao jedan od odjela zapravo HŽ Infrastrukture. Jesmo muzej, registrirani smo kao muzej, ali nismo samostalna pravna osoba. Što je naravno problem kad se prijavljujete na neka, te zatraženje nekih sredstava ili prijavljujete tvrtku, a ne samo muzej. Najveći problem nam predstavljaju ta dislocirana vozila diljem Hrvatske. Osim njih, na njih ću se vratiti kasnije, nama je zapravo politika sakupljanja određena prema viziji tome da je željeznica sustav i da bi naši predmeti trebali reprezentirati dijelove tog sustava, kompletno svega od vozila, tračnica, uređaja, uniforma željezničkih i različitih razdoblja, svjetljika različitih razdoblja, voznih redova, karata, sitnotisa, raznog, pa recimo vidite dole u sredini je ta njur koji je korišten dok je još postojalo, znači kola za spavanje i ručavanje, to je isto bio jedan odjel u sklopu željeznice, to je u željezničkim restoranima, u vagonima, iako je istino takvo posuđe. A sve u cilju da jednog dana kad ćemo uspjeti imati neki stalni postav, ili barem neke stalnije mjesto bivanja, možemo prezentirati željeznicu kao cjelinu. E sad, kao što sam rekla, najveći problem su nam te vozila, jer ih imamo diljem cijele Hrvatske. U gornjem ljevom uglu vidite Titovu lokomotivu, popularno zvanu Titovu lokomotivu, to je lokomotiva serije 11015. Ona je bila postavljena na Zagreb glavnom kolodvoru 80. godina i tamo je stala sve do rata, do 92. godine, kad je zamijenjena sa lokomotivom koja je dopremljena iz spomen centra koncentracijskog logora Danica i ona je danas na kolodvoru, a ova plava lokomotiva je kod nas u muzeju.
I to je bilo prije osnutka muzeja, znači muzej je osnovan 1991. a lokomotive su se postavljale po kolodvorima isključivo na inicijativu željezničkih radnika. Oni su, zapravo željezničari su bili jedan jako povezani društveni sistem i ponosni na svoju tradiciju, i kad se parna vuča počela micati iz prometa, konačno ukinuta 1988. oni su počeli postavljati ta vozila da ne bi otišli u rezališta metala za sekundarnu sirovinu po kolodvorima. Mislim da imam točno, ispričajte me, to je jako puno informacija, treba zadržati se u glavi. Jedna od prvih izloženih lokomotiva je pana lokomotiva serije 51 na prilazu Vinkovačkog željezničkog kolodvora, i ona je izložena 23.11.1978. godine u povodu 100. obljetnice pruge dalje Vinkovci-Slavonski Brod. Zatim nakon toga lokomotiva serije 62 na kolodvoru Gračac 15.6.1982. povodom obilježavanja 60. obljetnice dolaska vlaka u kolodvor Gračac. To je uvijek znakovito, uvijek su se postavljale u sklopu neke manifestacije sjećanja na starija vremena. Ova u Sisku je izložena 15.4.1984. povodom Dana željezničara. Dan željezničara se slavio 15.4. sve dok nije, do 91. dok nije proglašena hrvatska neovisnost, i tada, od tada slavimo 5.10. kao Dan hrvatskih željeznica. I na takav način su postavljene lokomotive na kolodvorima diljem Hrvatske, znači Sisak, Knin, Pula, Pakrac, Rijeka, Bjelovar, Ivanec, Ogulin, Virovitica, Ploče i Zagreb, glavni kolodvor. Znači one su izložene prije nego što je osnovan željeznički muzej, a nakon što smo osnovani postavljene su lokomotive na kolodvor Varaždin, Zagreb, glavni kolodvor, znači stavila se lokomotiva serije iz bivšeg spomen područja Danica i na Požegi, i uz njih se obavezno postavila neka ploča od Mesinga, što je isto znakovito, sa osnovnim tehničkim podacima. E, ovako je izgleda lokomotiva u Pakracu. Znači, iz dosadašnjih naših iskustava svakih 10 godina potrebno je obnoviti oplatu. Kada se ne obnovi oplata, onda lokomotiva izgleda ovako. Zamislite da ostavite osobni automobil vani 30 godina. Osim što će, znači, neprilike, vremenske neprilike, broj 1 i broj 2, vandalizam, broj 3, krađa. Znači, to su tri elementa s kojima se susrećemo i borimo svaki dan. Vandalizama i krađa nije toliko bilo prije, danas ih je sve više. I zato kad se govori o postavljanju nove lokomotive na novi kolodvor ili o smještanju željezničkog muzeja na otvoreni prostor, onda se treba to uzeti u obzir. Što radimo? Znači, obnova svake, konzervacija, ne dovođenje u vozne stanje, konzervacija svake lokomotive košta između 200 i 500 tisuća kuna. Samo da bi se spasila oplate, da bi se spasio metal. Ako se to ne radi, onda se dođe do ovakvog stanja kao što je Pakrac. I što je to? Da li onda možemo zamijeniti cijelu oplatu, onda to više nije izvorno vozilo. Onda glumimo svaku autentičnost. Išli smo na obnavljanje koliko god smo mogli ovih lokomotiva koje imamo, da se sačuva oplata, da se sačuvaju vitalni dijelovi. Ovu lokomotivu koju ste vidjeli u Ogulinu, ona je obnovljena prošle godine, isto je konzervirana. I u zadnjih nekoliko godina smo se odlučili, kada uspijemo naći novac za takve, za takva znatne akcije, ne treba stavljati originalne dijelove. Napravi se odljev. Naravno, vozilo izgubi na autentičnosti, ali bar nije pokradeno. I što se dogodi kad ukradete dio sa lokomotive koja je stara 110 godina, onda morate uzeti nacrte, iz nacrta dati tokaru da istokari taj dio, ne do Bog da je u pitanju sivi, ljevi ili nešto tako, to su enormni troškovi za trošak nekoga koji je ukrao i koji će dobiti od toga 500 kuna kao na odlagalištu sekundarne sirovine. E sad, i u Sisku imamo 11 vozila imamo ovdje. Jako je veliki problem ih nadgledati iz Zagreba i pita se što se događa u Sisku. A zanimljivo, ovdje su jedne od najstarijih lokomotiva. Imamo lokomotivu 22031. Ona je sagrađena u Budimpešti 1914. godine.
Kod nas je u Hrvatsku došla, odnosno bivšu Jugoslaviju, Maribor pa Zagreb, zatim Osijek, nakon Drugog svjetskog rata, a zadnji put je vozila 1977. godine. Onda imamo ovu lokomotivu koju vidite gore, 22047. Ona je napravljena u Budimpešti 1915. Evo imamo 100-godišnjakinju jednu. Imamo parnu lokomotivu 50036, također iz 1910. godine. Vagone iz 1895. koji je kasnije metaliziran, znači vanjština mu je promijenjena. I ova na kolodvoru lokomotiva 1910. u Budimpešti je sagrađena. Ovo je njihovo stanje danas. E onda se dogodilo 2011. velika krađa. To su nam, znači, ono što smo, ove prve skice što smo radili, što je ukradeno. Ukradeni su ti vitalni dijelovi. Dio je nađen, dio nije. Šteta je procijenjena na izuzetno visoki iznos koji nikad nećemo uspjeti ostvariti. Ali zapravo vozilo je, njegova autentičnost i izvornost i tehnički integritet je uništen. Znači, ovo je šteta na 22031 i na 62128. Inače, ova 62128 je rađena Đuri Đakoviću, ali prema američkoj licenci, to su one koje tako popularno zvane UNRE lokomotive, što su dolazile nakon Drugog svjetskog rata kao međunarodnu pomoć u Jugoslaviju, a ona je vozila u Željezari Sisak. Znači, zaista dio lokalne baštine. Nešto bolja priča je sa ovom lokomotivom da je zva 047. Zašto? Zbog toga što je ona u najboljem stanju. Ne, ovo što vidite sliku lijevo, to je kada je bila pod parom 1999. godine, vozila je za potrebe snimanja filma Četverored. A ovo dolje desno na pruzi, to je bilo u vrijeme snimanja Duga mračna noć filma, ali nije vozila, nije bila pod parom, nego se gurala iza dizel lokomotiva. Ono što želim s ovim reći, da je zapravo to stanje stroja lokomotive kao spomenika nije njeno izvorno stanje. Njeno izvorno stanje je aktivno stanje. Sjetimo se, što se više koristi, to se bolje održava. Kada nije više to moguće postići, uvijek je dobro došla kao muzejski izložak, ali najbolje rješenje bi bilo imati ih pod parom. I onda dolazimo tu do vječnog pitanja s kojim se susrećamo jako dugo, je pitanje muzejskog vlaka. Inače, ova lokomotiva je vozila, imali smo muzejski vlak u Hrvatskoj 1992. godine, ona je vozila i 22077, išla se od Zagreba do Stubičkih Toplica. Pitanje muzejskog vlaka je zapravo jako, jako složeno pitanje. Ovdje su vam primjeri iz Europske unije, a recimo Australija je meni vrlo zanimljiv primjer. Tamo postoji Puffing Billy, u blizini Melbournea voze, nije predugačka pruga. Ta pruga je iz Australije sagrađena početkom 20. stoljeća. Ali njeno upravljanje, znači, tim nekim turističkim sustavom preuzela društvo. Znači, zadruga, kako bi je danas nazvali, sa svojim volonterima. Oni su sklopili ugovore sa nacionalnom kompanijom Victorian Railways i o svom trošku, garantirali su da će o svom trošku naći dovoljno sredstava da bi vodili tu turističku atrakciju. Zaposlenih je jedva 10 osoba, više od 2000 volontera i godišnja zarada im je 16 milijuna australskih dolara. A ovo je što je Morgan, neće, Morgan je predsjednik ove Federacije europskih turističkih i muzejskih željeznica, proračunao za koje je to znači zarada za korištenje jedne takve željezničke baštine, Heritage Railways, u nedostatku boljeg termina, koja je to zarada, ali koliko je potrebno zaposlenih osoblja i volontera i sva istraživanja koja se bave tom turističkom eksploatacijom baštinskih željeznica, dokazuju da je njihova održivost nemoguća bez volonterizma, aktivnog volonterizma na dnevnoj bazi. Tri modela postoje u svijetu. Prvi model je, znači, da je željeznička kompanija vlasnik muzeja i neke turističke rute. To je naš primjer. Mi smo dio HŽ infrastrukture
Isti slučaj ima Švedska, ona je također dio muzeja, dio infrastrukturne kompanije, ali sav njihov program je turističkih vlakova predan na upravljanje drugim agencijama, jer muzejski vlak ne može voziti bez licenciranog prijevoznika za putnički promet. Drugi model koji postoji, koji se u Velikoj Britaniji od 1951. počeo provoditi, je da su te turističke rute, sad ih postoji preko 150 u Velikoj Britaniji i zajedno sa Irskom, turističke rute i turističke željeznice dani su na upravljanje različitim udrugama, postoji mnoštvo željezničkih udruga u Velikoj Britaniji, svaka ima svoj mali dio trase, svoje vozilo koje održava, i one ostvaruju profit, ali kao neprofitna organizacija naravno ulažu dalje u čuvanje tih vozila. I postoji treći model koji zapravo kombinacija jednog i drugog, ali uvijek je prisutna činjenica da za vožnju muzejskog vlaka je potreban prijevoznik licenciran za putnički promet. Muzej u Hrvatskoj to nikako nije. Naša vozila bi bila presretna kad bi mogla voziti i kad bi uspjeli ih uključiti u širu turističku ponudu. Ali nam je potreban prijevoznik za putnički promet. A sa druge strane, naša vozila su, tu dolaze do jednog paradoksa, znači koji naš zakon je predvidio. Mi smo dužni kao muzej registrirati svoje zbirke, što tamo nas traži Ministarstvo kulture i Zakon o muzejima. Tako da su sva naša vozila registrirana kao kulturna dobra. Ja sumnjam da bi bila poteškoća, ja se nadam da ne bi, kada bi ona bila uključena u neki aktivni turistički promet, ali ono što je činjenica je da se moraju obnavljati na način da budu autentično. Da je to možda i rekla pozitivna stvar, svjedoči tome što kada nam dolaze strani turisti, recimo te udruge iz Engleske, Njemačke, s njima smo u čestom kontaktu, oni su zapravo vrlo iznenađeni koliko su naša vozila autentična i koliko su sačuvani, oni koji nisu pokradeni, koliko su sačuvani ti originalni dijelovi, što na njihovima nije, zato što su, kad su bili uključivani u promet, to se mijenjalo, što se moralo mijenjati da bi se postigla veća brzina, veća udobnost, razglas unutra, dobro, razglas nije neki element koji se ne može maknuti naknadno, ali kod nas to nema. Činjenica je da vraćanje izvorno stanje i da konzervacija košta naravno znatno više. 106 vozila diljem cijele Hrvatske, nas je troje u muzeju. Ja mislim da u praksi, u teoriji možemo biti svjesni povelje industrijskoj baštini i povelje iz Bure i povelje iz Rige, ali na troje djelatnika, znači čisto primjer iz prakse, je vrlo teško kvalitetno prezentirati ono što imamo. Danas sam bila u Sisku, pričam sa šefom kolodvora, kažem pa što se ne sjećaš, kad su sa ove, znači 22, što je na kolodvoru baš izložena, nije iza uložione, nego na kolodvoru, u 2 popodne su došli u radnim odjelima i počeli skidati dijelove. U 2 popodne. I to je to. A mi smo sjedili u Zagrebu. Ne može čovjek, znači, Ploče, Split, Čakovec, Varaždin, Moravice, cijela Hrvatska, to nije moguće pokriti. Na taj način muzej za sada vrlo teško radi i nije održiv. Što nam budućnost donosi, to ćemo još vidjeti, ali dokle god postoji način ovakvog uporabe, recimo željezničke baštine, mislim da je vrijedno sačuvati sva naša vozila. Ako već moramo gledati isključivo samo na profit, naravno za nas to ima i drugačiju muzejsku vrijednost, ali danas smo u takvim vremenima gdje nas se prisiljava da se okrenemo nečem što je održivo, apsolutno pozitivno, ali ne na uštrb, ja bih rekla, ne na uštrb nešto što je izvorno, autentično i što ima svoju povijesno-tehničku vrijednost. Zahvaljujem vam. Nadam se da nisam previše odužila, evo, da pogledam. Hvala lijepo. Zahvaljujem
Tamari, na predavanju čuli ste dakle nešto općenito o toj nekakvoj industrijskoj, odnosno željezničkoj baštini Hrvatske. Sada to možemo staviti u kontekst, dakle naš kolodvor u slop svega. Jel? Znači, Sisački kolodvor može živjeti sam za sebe, ali ukupno, znači u tom nekakvom sklopu željezničke baštine, čini mi se da je to jedna bitna karika u lancu. Jel? Preko Siska su prolazile brojne trase, znači preko Siska možete doći do mora, do Ploča, jel tako, preko Sarajeva, Ploča, možete doći do Beograda i dalje, možete doći prema Sloveniji itd. Znači, to je jedna bitna komponenta u razumijevanju te naše kolodvora u kontekstu te nekakve željezničke baštine Hrvatske. Htio bih napomenuti samo još jednu stvar. Znači, željeznički kolodvori su prije svega bili odraz modernizacije. Znači, oni krajevi koji nisu imali željezničke pruge, kolodvore, su, znači, kod nas u 19. stoljeća propadali, a oni krajevi koji su živjeli uz prugu, željeznice, oni su se razvijali. To je zapravo ono bitno za reći. Željeznički kolodvor u Sisku je bila prva građevina početkom 20. stoljeća koja je imala struju i vodu, i vodovod svoj. Znači, svoj poseban vodovod. Znači, dok grad Sisak još uvijek nije imao struju, dok nije imao pitku vodu i tako dalje, željeznički kolodvor u Sisku je to imao. Znači, to je bila najmodernija institucija toga vremena u samom gradu Sisku i okolici. Dakle, najmodernija ložionica je bila tamo, najmodernije ukretište vlakova, najmoderniji dijelovi samog, dakle, taj kolodvorski kompleks ima sve najmodernije. To je zapravo isto bitno naglasiti kada spominjemo sam kolodvor, željezničku baštu. Ja vjerujem da je tako bilo i na drugim kolodvorima u Hrvatskoj. Vodovod se uvijek, kad se počela graditi, evo Lička pruga što smo gledali, prvo se dovodila voda, prvo su sagrađeni vodovodi, naravno kasnije su se lokalne ove isto objekti, kasnije su se spajale na željezničke vodovode. Tako da, ali dakle, ovdje su baš radi ono o vodovodu sisačkom na samom kolodvoru. Dobro, evo da ne duljimo, ne znam imamo kakvi pitanja možda. Može, da. Aha, dobro. Imamo li razmišljenja ako izuzmemo ove predizborna obećanja, to ćemo staviti u stranu, samo Borček da se obnovi. Šta kaže Bandić? Mislite trasa pruge kao što je bila uskotračna pruga ili uskotračna ili normalni kolosijek? Pruga, znači projekt je za prugu Zagreb-Samobor zaista napravljen, to je činjenica, ali kao normalno tračna pruga, znači ne usko tračna, normalno tračna 1435 mm, ili odnosno što je bilo 700 pa kasnije 760, odnosno 600. Usko tračne neće biti jer nije rentabilna. A drugo, trasa Samoborčeka, na njoj su sagrađene kuće neke, izvorne trase više nema. Ne postoji kao takva. Da li će biti pruga Zagreb-Samobor? Ja vjerujem da hoće. Kada? Ne znam. Znam da je projekt gotov i da je prošao odobrenja. Da li će voziti Samoborček? Koji Samoborček? Parni, aluminijska, srebrna strijela ili dizel? To su sva uskotračna vozila. Ona na ovu novu prugu koja je normalne širine, normalno 1435, ne mogu ići. To je to. Pruga bude, ali ne kako je bila. Snimamo sve pa onda. Ja vas pozdravljam, zahvaljujem na predavanju i mene zanima, vjerojatno zanima i ovdje nazočne. Nekad je tu u Sisku bila željeznička, zapravo staklena stanica. Da li se šta o njoj zna i da li ona još postoji i kako je mogućnost možda da se nekako vidi, da vrati nazad gdje je ona bila tu u Sisku? Ja o tome dokumentacije nikakve nemam, na to vam ja ne znam odgovoriti. Staklena stanica je, da, bila. Mislim da je ona, koliko je tu gospodin se sjeća, negdje poslije Prvog svjetskog rata je maknuta i otpeljana. To je nastrešnica kolodvorskog koje sam pričao, znači. Koja je otpeljana, navodno po pričama u Beogradu. Ma, da, to je nastrešnica, ali nije bila od stakla, nego od ljevanog željeza, mislim da je bilo. Hvala. Ma, dobro, s obzirom da sam ja to u uvodu spomenuo, dakle,
čisto sumnjam da će doći do same obnove toga, ali su ovo arheološka istraživanja koja su, koja su provedena, pronašle su temelje tih, temelje za stupove koje su držale tu samu tu nastrešnicu iznad kolodvorskih perona. Jel? To sam rekao, ta nastrešnica je odnešena u Beograd i sad za stupove stakle mislim da nije. Da. Mislim da nije, imamo stare razglednice koje pokazuju, vidi se da su čelični. Ne, mislim da se stakleni stup, tehnologija proizvodnje staklenih stupova u to doba sigurno nije postojala. To je, da, ali nastrešnica je postavljena 1862. kada je kolodvor, tako da... Da, tako da, da. Samo jedan tehnički aspekt, kad razmišljamo o takvoj nastrešnici koja je zaista bilo prekrasna, sjećam se, imamo mi te razglednice isto. Što je sa elektrifikacijom? Kako znači, taj tehnički aspekt treba onda uklopiti nešto suvremeno, ako će se elektrificirati, na koji način, sa nečim takvim baštinskim? Da se ne ugrozi, recimo, modernizacija prometa, ne? Ili da se ne ugrozi nešto baštinsko. Mislim da moram razmišljati na taj... mi koji se bavimo baštinom, trebamo poslušati što će reći inženjer suvremenog prometa, odnosno strojarstva, ali bi trebalo, jasno, često biti obrnuto. Ne? Dobro. Još pitanje? Mislim, ako nema pitanja, evo, ja vam se stvarno zahvaljujem. Zahvaljujem se Tamari na predavanju. Vama koji ste došli, pozvao vas da odmah se ne raziđite, evo, da popijemo piće, da možda porazgovaramo nakon samog predavanja. Evo ga, hvala puno. Hvala.